Danas je 10. nacionalni dan kvalitete, dan znanosti, inovacija i tehnologije, koji je na inicijativu UDBA Hrvatski sabor proglasio prije 10 godina, na čemu smo mi zahvalni. Naša udruga već 14. godinu obilježava dan Nikole Tesle u sklopu rodne manifestacije Tesla in Press. Tesla je bio daleko najetičniji znanstveni ikona. On nije tražio naknadu financijsku. Sve što je radio, rekao je da radi za dobrobit čovječanstva. A Nikola Tesla je jedan veliki figura i u hrvatskih povijesta i znanstvenici općenito na svijetu. Neki demonstraciju da nekako genijalac može ipak uspjeti i promijeniti svijet. I to je nekako uzor prema svim znanstvenicima, a mi ga gledamo dosta pažljivo, pogotovo jer njegov izumi su se našli i promijenili svijet. I to je nekako način da mladi znanstvenici mogu razmisliti da to je čak i moguće za njih. Manifestaciju već 14. godinu zaredom organizira udruga Nikola Tesla, Pjeni za budućnost. Molim vas jedan veliki pljesak za udrugu.